Ono što se može očekivati naravno period jeste da će ova vlada posjetiti sve druge općine, kao što smo najavili na zajedničkom prijemu koji smo imali u januaru mjesecu. Naša intencija je da otvorimo komunikaciju sa načelnicima i gradonačelnicima svih gradova i općina u Zeničko-Dobojskom kantonu kako bismo razgovarali upravo o svim otvorenim pitanjima, odnosno da unaprijedimo saradnju. Ova vlada će se staviti da naravno na raspolaganje svim načelnicima i gradonačelnicima, jer nam je fokus da u partnerskom odnosu sa jedinicama lokalne samouprave, naravno svaku u sklopu svoje nadležnosti i mogućnosti, unaprijedimo usluge za sve građane Zeničko-Dobojskog kantona. To je to što će vlada Zeničkog kantona rad partnerskog odnosu sa gradom Zenica na Mislim da ono što je prioritet za grad, administrativni centar Zeničko-Dobojskog kantona je napokon izrada urbanističkog plana kao osnovnog prostorno-planskog dokumenta koji je temelj razvoja, i to je nešto što, da kažem, uslovno je i kočilo razvoj grada Zenice u prethodnom periodu. Ovo mogu da kažem zato što sam, evo, do skoro bila zaposlenica gradske uprave, pa sam imam više informacija, naravno, o gradu Zenica nego u drugim općinama, a zato i jest intencija da zajedno sa ostalim ministrima posjetim i druge jedinice lokalnih samouprava da vidimo šta su njihovi prioriteti. Dakle, saradnja ne mora biti isključivo svedena na financije, ima tu dosta saradnje koja se može unaprijediti, pogotovo u dijelu i raštih propisa, prostorno-planske dokumentacije, a ono što je važno za razvoj naših gradova i općina.